I evo, konačno smo došli do samog koda. Evo ta tri objekta i prvi je prezentacijski objekt. Prezentacijski objekt je onaj koji prihvaća naše klik, na što kliknemo, ili prihvaća našu adresu koju smo odredili i prosljeđuje dalje sljedećem objektu koji se zove prezentacijski, koji se zove poslovni objekt. Evo ga. U vitičastoj riječ klas uvijek prethodi ispred imena objekta. Ovo je prezentacijski objekt koji ima tri varijable, ili to su tri torbe. Tri torbe u kojima će on nešto nositi. Varijable su torbe u koje će staviti, znači, evo, nekakve uzance počinju sa slovom M, jer je dolar M, sve varijable s dolar, a slovo M znači modul, to znači, ma modul je od nekadašnjeg programiranja danas postao objekt. Znači, M modul, to znači to su varijable ovog objekta, to su torbe ovog objekta. Varijabla znači da će se u nju nešto staviti, neka vrijednost, koja će se onda prenositi preko tih. Te varijable će nositi vrijednost i nosit će ih kud već bude trebalo, a to znači nosit će ih tamo kome ih preda ovaj prezentacijski objekt. A to smo rekli da je to, da će ih on predati poslovnom objektu. Njihova uloga je različita ovih torbi, znači neke se prenose, neke služe za nešto drugo. A sad da vidimo koliko ima dinamičkih vrijednosti, to jest koliko ima funkcija, koliko ima motora, dakle nešto što pogoni, što funkcije su dinamika, funkcije su. Ako čovjek ima, dakle, određena svojstva i ima organe koji ima pokretanje, motor, znači imamo mi noge i ruke, pokrećemo se, onda to ima isto i objekt. Tu su tri varijable, a ima dvije funkcije, koliko vidimo. Evo, dvije funkcije. Te funkcije su one koje će, evo da vidimo, najprije uspostavlja se kontakt s poslovnim, evo vidite, poslovni objekt. Instancira se, u ovom retku se instancira objekt, poslovni objekt. Znači, to već počinje uspostavljanje veze s poslovnim objektom. Ovdje se pitamo, ako u adresi postoji područje ID, onda će taj ID pretvoriti u broj. U suprotnom, nema odabranog područja. Znači, nismo još na nijedan menu kliknuli, na nijedan link nismo kliknuli. To znači da samo dolazi homepage, dolazi stranica, početna stranica. I to znači da ova funkcija se izvršava i ona traži, vidite, od poslovnog objekta, ona traži njegovu funkciju get područje. Ovo ovdje for, to je formiranje linkova. U ovoj funkciji, u ovom retku, u ovoj instrukciji, konkretno u ovoj instrukciji koju sam sad označio, dogodilo se predavanje, pozivanje i spajanje s poslovnim objektom i zahtijevanje pokretanja funkcije get područje. Evo vidimo, znači, tu su presudne dvije. U ovoj funkciji, evo ovo ću sad označiti, instancirao se poslovni objekt, a ovdje se je onda preko te instance zahtijeva se funkcija get područje. To je prezentacijski objekt. Ponavljam, ovdje je sad najvažnije da ne ulazimo dublje u detalje, najvažnije da ova
objektima tri varijable i dvije funkcije. Svaki objekt ima varijable i funkcije, može imati najviše varijable i funkcije, ništa drugo. Može imati samo varijable, može imati samo funkcije. Ako mu nekom objektu i ne trebaju varijable, ali ne može imati nešto treće. Varijable i ovaj ovdje ima dvije funkcije. Ovaj ovdje objekt se spojio sa poslovnim i on traži funkciju get područja da se pokrene ta funkcija u poslovnom objektu. Evo poslovnog objekta. Evo, poslovni objekt je primjer. Evo ga, poslovni objekt je primjer. A da, ima, evo, ima jednu varijablu i ima u ovom slučaju jednu funkciju, drugu funkciju, treću funkciju, tri funkcije. Ova funkcija construct će se izvršiti odmah, automatski nju niko ne treba pozivati. Pa vidimo čim je taj poslovni objekt pozvan, a pozvan je, automatski on poziva podatkovni objekt. On uspostavlja vezu ovdje s podatkovnim, instancira podatkovni objekt, pa će vidjeti, u svakom slučaju, čemu treba taj podatkovni objekt. Evo funkcije koju je tražio naš prezentacijski objekt. On tu hvata u varijablu. Evo, ta funkcija samo poziva u podatkovnom, poziva funkciju get područje. Znači ovdje nemamo nikakvog koda koji bi pravio neke restrikcije if nad nekakvim ulazom. Takva je aplikacija, takav je biznis plan. Nego odmah prosljeđuje ovaj zahtjev, odmah prosljeđuje podatkovnom objektu i zahtjeva da mu se vrati, povratna informacija. A to je ono što će podatkovni objekt dobiti od baze. Evo, idemo sad vidjeti, samo još ovdje da rekapituliramo. Poslovni objekt, evo ga, ima znači ovaj samo jednu varijablu, ona ima tri, i ima tri funkcije. Jedna funkcija construct koja se spaja, instancira podatkovni objekt, i druga koja funkcija u ovom slučaju, dakle ima on tri funkcije, u onom slučaju treba ova get područje, koja će evo zahtijevati funkciju get područje od podatkovnog. Poziva podatkovni objekt i njegovu funkciju get područje. To je u ovom redu. I sad idemo vidjeti taj podatkovni. Evo podatkovnog objekta. Evo, tu mu je ime, podatkovni objekt. On isto ima konstrukt funkciju, ova će se odmah izvršiti. Ovo je ovdje ovaj redak spajanje sa bazom. Otvaraju se vrata baze i evo te funkcije get područje. Ta funkcija je get područje. Vidimo da ona šalje u bazu ovaj upit. To je SQL upit, koji kaže select područje ID, to je stupac, u tablici koja se zove područje, tablica se zove područje u toj bazi, stupac ID i stupac ime. Dakle, tražim područje ID i ime, ta dva stupca iz tablice područje, poredano po području, po vrijednosti u stupcu područje ID, po abecedi, odnosno uzlazno, 1, 2, 3, 4 ili abcd. Iz ovoga ćemo dobiti stupce područja ID i stupac ime. Ta dva stupca ćemo dobiti sve koliko god redaka ima. Dakle, dobit ćemo tablicu sa dva stupca, stupac ID i stupac ime. To će se vratiti, znači vraćamo onome tko je to zvao
ono što dobijem iz baze vraćam onom tko je to zvao. Ono što dobijem iz baze vraćam onom tko je to zvao. Samo slanje, vidimo ova varijabla query string, da je evo ovdje query string i da je to naš upit, SQL upit, stavljen u ovu varijablu i u ovom retku je poslano u bazu podataka, taj upit, evo ga query string, je poslano u bazu podataka, a ono što se vratilo iz baze podataka, to je ova tablica s dva stupca, to će biti u ovoj varijabli $result i ovdje vidimo return, znači tu tablicu, taj rezultat, $result, tu varijablu vraćam nazad onom tko me je pozvao, to je poslovni objekt. Vraćam to poslovnom objektu. A ako pogledamo poslovni objekt, to vraća, evo ovdje u ovom retku, on to vraća prezentacijskom. To što je dobio, on to vraća prezentacijskom. I evo, prezentacijski je to dobio, to je ta tablica. On je to dobio u ovom retku. Dobio je to u tablici u varijabli m područje, u njegovoj varijabli m područje, u njegovoj torbi m područje. I u ovom sad m području nalazi se tablica s dva stupca, područje ID i ime. I on sad samo s ovom petljom vadi iz te tablice m područje, vadi i postavlja klik on klik na ono polje koje je odabrano, a ovdje nije nijedno odabrano. Dakle, ovdje se stvaraju ti linkovi koje smo vidjeli. Evo, tu će se stvoriti linkovi, iako ovdje ne vidite HTML od linka. To su posebni detalji. Uglavnom, u ovom retku primljena je tablica nazad. Znači, u istom retku u kojem je tražena, ona je u istom primljena i pohranjena u ovu varijablu $this. Odnosno, pardon, u ovu varijablu m područje. $this znači objekt, tekući aktuelni objekt, a ova crtica i znak veće, m područje znači varijabla m područje, varijabla ovog objekta, to je gore poviše konstrukt, evo to je ovo m područje. Dakle, ta varijabla m područje je evo ovdje prihvatila je ono što će nam se vratiti, a to je tablica iz koje će se onda izvaditi brojevi i riječi. Evo ga, područje ID se koristi. Za kreiranje, ovdje se kreira link. Ono što ćemo vidjeti u adresi, formira se adresa. Evo ga. Ovdje se formira adresa. Kad kliknemo na link, bit će ovakva adresa s brojem. Ovdje iza znaka jednako doći će broj, područje ID, 1, 2, 3, 4. Evo ga. Pa dobro, toliko. Objekte smo vidjeli smo kod, ovo je već ulazak u detalje. Važno je da znamo ono da su ova tri objekta web aplikacije. Evo ih sad vidite. To je web aplikacija. I koliko nam god treba tih objekata, u ovom slučaju vidimo jedan upit, ali kod većih aplikacija bude puno prezentacijskih objekata, ne samo jedan. Poslovni objekt nam je ovdje dovoljan jedan, u njega stvarno on samo ima te funkcije. Isto tako podatkovni nam je dovoljno, evo podatkovni ima evo, samo funkcije, dakle on nema varijabli. Funkcija 1, u ovom slučaju 2, 3 funkcije, a
kad je veća aplikacija, može imati 30, 40, 50, 100 funkcija. U svom slučaju to je, vidite, vrlo pregledno. Podatkovni objekt upite šalje u bazu, a poslovni je evo tu da to preko njega prođe ta komunikacija i intervenira, on intervenira negdje ako treba intervenirati. I prezentacijski, ovo je poslovni, ovo je podatkovni, evo ga prezentacijski. Evo prezentacijskog objekta, evo se ovdje svi zajedno vide. Evo, to je prezentacijski. On se kontaktira sa poslovnim. I poslovni kontaktira s podatkovnim. Evo ga. To je pravac kojim to sve skupa ide. Ovo je baza podataka ovdje. Evo ga, ovo je baza podataka. I podatkovni će komunicirati s bazom podataka. Ova tri objekta su web aplikacije. Web aplikacije. I oni, njihov kod, oni su na tri pod navodnike lista papira, oni su iskodirani u tri datoteke, svaki u svojoj, i pohranjeni na web server, na web poslužitelj. Ovo je baza podataka, ovo je jedna tablica, može imati više tablica, i ona leži na poslužitelju za baze podataka. U našem slučaju MySQL. A u web server nam je Apache. Evo ga. Web server je dakle na Linuxu, Apache je web server. Na operacijskom sustavu Linux. A ovo je poslužitelj za baze podataka MySQL. Pa evo, ponovo gledamo panoramu. Tri objekta na web serveru i baza podataka ovamo. Bio je to pogled u kod objekata. Kao što vidimo, mi nemamo izvan objekta koda. Sve se događa u objektu. Objekti moraju međusobno komunicirati i zato sam rekao da je važna ta organizacija koju mi postavimo unutar. Objekti su kao ljudi, to su radna mjesta koje neko obavlja, objekti obavljaju i evo, to je to kako oni međusobno komuniciraju. Ne može doći se do funkcije, a da se ne pokuca na vrata i ne traži se ta funkcija od objekta. Svaka funkcija je u nekom objektu. Kad bi radili bez objekta, bez objekata, onda bi imali puno, puno funkcija koje su razasute. Dakle, puno je teže onda s tim funkcijama raditi. Dakle, nije isto ili imate 500 funkcija samostalnih i ne bez objekata, pa radite s njima, ili imate 10 objekata koji sadrže te funkcije, neko 100 funkcija, neko 20 i tako dalje. Dakle, ovdje radimo s tri objekta, a da radimo s funkcijama, radili bi koliko ima funkcija? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dakle 7 funkcija, a imamo tri objekta. Lakše je radi s tri objekta kad točno znaš, kad si im svjesno dao radna mjesta i odredio šta će koji raditi. I onda sad samo kako se povećavaju zahtjevi na aplikaciju, dodavanje funkcionalnosti, znači samo dodavanje objekata ili možda samo dodavanje funkcija u postojeće objekte. Funkcija i varijabli u postojeće objekte.